Nove mlade policijske snage dobila je Herceg-Bosanska županija. Nakon uspješno završene obuke, 44 policijska službenika položila su svečanu prisegu. U veliku obitelj MUP-a primili 44 nova policijska službenika koji su uspješno završili izobrazbu na Policijskoj akademiji federalnog MUP-a. Pred njima je jedno razdoblje od godinu dana, takozvani probni rad, kada oni trebaju pokazati ono što su naučili i na kraju tog probnog rada dobiti pozitivnu ili negativnu ocjenu. Nadam se da će svi dobiti pozitivnu ocjenu i ostati u sustavu. Primanje novih policajaca u službu bila je prijeka potreba zbog velikog broja odlazaka u mirovinu. Samo u tijeku ove godine će iz MUP-a otići negdje oko 50 ljudi u mirovinu i da naglasim evo da najvjerovatnije sljedeći tjedan nova generacija ide na školovanje na Policijsku akademiju. Mladi policijski službenici i službenice s oduševljenja su nam govorili o svom budućem poslu. Osjećaj izvanredan, znači nemam riječi, lijepo iskustvo koje ću pamtiti cijeli život. I nadam se da ću rješavati zadatke policijskog službenika savjesno, kao što je rečeno i u prisegi. Za mene ovaj posao znači biti odgovoran, služiti građanima, štititi njihova prava i slobode. Nadam se da ću dostojanstveno biti policijski službenik. Po riječima ministra, uskoro kreće novo školovanje za novi kadar MUP-a Herceg-Bosanske županije, jer po sistematizaciji uposlenih treba biti 580, a sada ih ima oko 520.